Prvenstvena stanka koja je došla radi nacionalne vrste donijela je cijelu listu događaja vezanih uz Dinamo. Došlo je do sastanaka, smjena, najava odlazaka, najava dolazaka. Što o svemu tome mislite? Ostavite mi svoje mišljenje u komentaru. Krenimo redom. Tjedan je počeo sa sastancima vodstva kluba s trenerom Kovačevićem. Rješenje sastanka je da nema smjene trenera, nego klub čvrsto stoji iza njega. U jednu ruku to je očekivano, jer klub ne želi ponoviti sezonu kada su promijenili čak 4 trenera. Bilo je najava o micanju nekih igrača, ali od toga se odustalo. Drugi korak je povukao trener Kovačević. Nevestić i Kulenović su ostali bez mjesta do kapetana u momčadi. Mišeć je ostao kapetan, a njegovi zamjenici su Miha Zajc i Scott McKenna. Očito slabija forma nije djelovala samo na terenu, nego i u slačionici. A sastanak igrača nakon utakmice u Puli, u kojoj su glavnu riječ vodili Zajc i Kulenović, očito nije prošao ispod radara. Postala je javna tajna da se Kulenović i Beljo baš ne slažu najbolje. Zatim su došle najave prijelaznog roka. Najviše se pričalo o odlascima. Prvi na redu su Robert Mudražija i Marko Soldo, dvojac koji nikako da dobije pravu šansu. I to je po meni žalosno. Ako ih i nije doveo Boban, imaš ih u klubu, da im neka pokažu jesu li ili nisu za Dinamo. Vilar bi također mogao biti jedan od prodanih ili posuđenih igrača. Javna žalopojka nakon utakmice protiv Celte samo je razbuktala nezadovoljstvo svih u i oko kluba. Posljednje na listi se spominje Sandro Kulenović. Kako je doveden Beljo, koji je možda i previše plaćen, barem po trenutnom zalaganju za ovaj klub, vjerujem da će klub stati iza njega, a ne iza Kulenovića. Dodatni znak što mu je Kovačević oduzeo poziciju do kapetana. Što se tiče dolazaka, najviše se spominje povratak Dominika Livakovića. Naš bivši kapetan i broj 1 nacionalne vrste ne brani u Španjolskoj i bio bi odličan dodatak sigurnosti obrane. Pokazao je za reprezentaciju da je u velikoj formi, iako mu fale utakmice. Jedino što osobno ne bih volio je da se Livaković dovodi na posudbu. Treba ga dovesti kao punopravnog člana Dinama ili nikako. U protivnom bih radije dao priliku jednom od naših vratara neka se dokaže na pripremama. Ako pratite ove analize i želite biti u toku sa svim zbivanjima oko Dinama, pretplatite se na kanal i uključite zvonce za obavijesti. Cilj mi je doći do 1000 pretplatnika do kraja 2025. a vaša podrška znači puno. Svaki pretplatnik pomaže da nastavim donositi vam analize i stvarne priče iz našeg kluba. Kada su u ljeto slagala novo momčad, nakon priprema i prvih kola, nitko, pa tako ni ja, nije mogao zamisliti da ćemo u 13 kola bilježiti 4 poraza u prvenstvu i jedva iščupan bod protiv Varaždina. Iako je Dinamo dobio sve ovogodišnje derbije, ostaje ona klasična priča kako forma ekipe pada. Zašto nema pritiska? Zašto nema visokog tempa? Zašto nema igrača željnih borbe za dres koji nose? Za navijače koji plaćaju dosta visoke cijene karata? Odgovore ćemo dobiti uskoro. Prvo ide utakmica u kupu protiv Karlovca. Možda vidimo Mudražiju i Soldu. Možda im se smiluje ona iz svečane lože. Pa možda i odigraju onako kako se očekuje od skupo plaćenih igrača. Iskreno bih volio da do kraja polusezone, barem u našoj ligi, dobiju više prilika da se pokažu, jer vjerujem da imaju što pokazati. Napišite mi u komentarima, hoćete li vi da Mudražija i Soldo dobiju priliku ili mislite da su već pokazali dovoljno. I ne zaboravite, pretplata i like puno znače.